Agrokor meni ne financira kampanju, svaka kuna i lipa mog financiranja kampanje će biti dostupna javnosti. Mojim političkim suparnicima mogu samo poručiti da svoje imovinske kartice pripreme i donesu na Jelačić plac. Svu imovinu, sve tantijeme, sve udruge. Toliko oko toga. A što se tiče financiranja kampanje, mogu poručiti svima. Bandićevu kampanju financiraju oni koji 10 godina Bandić vođenje poštenim grada Zagreba ušu im pod kožu da pomognu. Mene će financirati desetine tisuća ljudi diljem Hrvatske od Iloka do Dubrovnika. I svaka kuna i lipa, pravni i fizički osoba, a govorim desetine tisuća naših ljudi u Hrvatskoj će financirati kampanju Milana Bandića. Ja sam 10 godina uložio truda, znoja, energije, zdravlja, svojih najljepših 10 godina života sam poklonio gradu Zagrebu. Sad ostali 10 godina želim pokloniti Hrvatskoj. A ovima koji kane kucati na zatvorena vrata Bandićevog poštenja, Bandićeve imovine i Bandićeve domovine, ja ih čekam spremno na Jelačić placu. Nek ponesu sve u bilježnici. Ja uvijek mogu. Moja imovina je neupitna. Ona je toliko transparentna, toliko 10 godina bila slikana, ali je i moja domovina neupitna. Čovjekoljublje i domoljublje i poštenje je predznak onaj o kojem nema pogađanja. Milan Bandić to zna. Za 10 godina su mi vadili jetra, udarali me u bubrege, išli nisko, rasistički se odnosili prema Milanu Bandiću. Na to sam samo odgovarao ljubavlju i dobrotom. I ja svoje političke suparnike ljubim, ja ih najviše ljubim. Ja ih želim puno uspjeha. Želim što više uspjeha, sebi malo više. I kada 27. pobjedim, ne očekujem da mi čestitaju, ali ću ih primiti na kavu sa zadovoljstvom. Hvala vam.